U Malom Lošinju u tijeku je nekoliko kapitalnih investicija kojima će ta turistička destinacija poboljšati svoju ponudu. Ulaganja i zajedničko osmišljavanje razvoja turizma pridonijelo je izvrsnim rezultatima u prošloj godini kada je Mali Lošinj ostvario više od 2 milijuna i 200 tisuća noćenja. Tiho je ovih dana u Malom Lošinju. Na obnovljenoj rivi, po buri i suncu, sreću se tek rijetki. No s druge strane, strojevi i radnici na gradilištu budućeg potpuno novog luksuznog hotela Belvi najavljuju nove sadržaje u predstojećoj sezoni. I to nije sve. Rješavamo pitanje, dakle, da novih vezova, jedan dio kupališta, to je velika investicija, ulaz u grad i naravno da s time završavamo taj bitni dio vizuelni samog grada. Uređuje se pristup gradu na Poljani, šetnica i biciklistička staza. Grad će tako obnovljen dočekati turiste kojih je 2013. bilo više od 280 tisuća, s ostvarenih više od 2 milijuna i 200 tisuća noćenja. Jako veliki posao koji je iza nas odrađen. Naravno i ove godine nas očekuje još cijeli niz zapravo poslova koji moramo pripremiti za dolazak naših turista. I mislim da je jako bitno biti inovativan. Inovacije temeljene na autohtonoj ponudi i proizvodima rezultat su i više međunarodnih turističkih nagrada samome gradu i njegovim smještajnim objektima u 2013. Wellness hotel Aurora je dobio nagradu Simple and the Best za najbolji koncept wellnessa jer se koriste lokalna otočna ulja. Gradskim investicijama hotelske kuće Jadranka pridružit će se do kraja godine i obnovljena palača Kvarner, budući muzej Apoksiomena. Kulturna ponuda pridonijet će produljenju sezone u zimskom razdoblju, u kojem je Lošinj još pred stotinja godina imao više od 200 tisuća noćenja.